I dok su priče o začinskim biljkama različite, jedna je činjenica stalna. Iz godine u godinu otkriva se sve veći broj njihovih ljekovitih svojstava, bogatstvo bioaktivnih tvari, ali i njihova značajna uloga u očuvanju ekosustava i bioraznolikosti. Priča može ići i išla je u različitim pravcima. Nije samo zbog okusa, to je prvenstveno privuklo ljude ti okusi i mirisi, ali ovo ljekovito i začinsko bilje služi i kao prirodni konzervans. Ono je jako dobro pomoćno ljekovito sredstvo. Od davnina se ljudi liječe na takav način, posežu za biljkama koji zapravo privlače, kao što privlače pčelice, recimo miris, okus, tako je i ljude privuklo. U posljednjih 20 godina prerada i potrošnja ljekovitog i začinskog bilja u stalnom je porastu, neovisno radi li se o lokalnom ili globalnom tržištu, a neke su biljke oduvijek imale visoku cijenu. Oduvijek je recimo bio cimet taj koji je vrijedio gotovo jednako kao i zlato, i recimo šafran koji je vrlo, vrlo skupocjen. Ali te dvije začinske biljke su tijekom cijele civilizacije bile visoke cijene, međutim i danas imamo vrlo skupocjen pocijeno ljekovito bilje, posebno se ono cijeni kada se od njega pravi eterično ulje, kada se koristi u farmaciji, kada se koristi u kozmetici. Kako bi uživali u mirisima i okusima, ne morate se nužno baviti poljoprivredom. Dovoljno je posaditi ih na balkonu, malom vrtu ili nekoj lončanici. Koju ćete odabrati ovisi o pojedinačnom ukusu. Meni je na prvom mjestu bosiljak. Fin je, aromatičan je, ima jako blagotvorno djelovanje na cijeli organizam. Ugodnog je mirisa, a isto tako melisa koja je savršena zapravo i koja je po meni zapravo bi nju stavila na prvo mjesto. Iako bosiljak najčešće koristimo, međutim melisa je jedna neobična biljka koju čak i stručnjaci stavljaju na prvo mjesto kada je u pitanju njena primjena u prehrani, ali i njena ljekovita svojstva su na prvom mjestu, a pored toga to je jedna od rijetkih ljekovitih biljaka koja nema neke štetne nuspojave, tako da se može na ograničenim količinama koristiti. Začinsko bilje bilo je glavna tema ovotjednog zelenog četvrtka. Mi smo htjeli pokazati jedan drugačiji pristup i spojiti nešto na što ljudi nisu navikli. Skuhati žitaricu, bilo koju, ovoga puta je to jedna stara sorta pšenice. Jednostavno je skuhana, začinjena je začinskim biljem i hladno prešenim uljem. Ove godine sam pokušala, u stvari za sebe radim, za preradu ću trebati kojekakvog bilja, pa sam pokušala i malo viška ću donijeti ovamo da ljudi vide. Lucijina obitelj primarno se bavi voćarstvom, no sada ih je očaralo i začinsko bilje. Mi uzgajamo uglavnom voće i prerađevine od voća, a sad imam jedan dio u voćnjaku i za povrće, pa a možda budemo i veći dio jednog povrća radili. E pa onda ćemo radimo malo te presadnice, igramo se s tim i vidjet ćemo šta će biti od toga. I doista sve uspjeva ovdje u Slavoniji? Kako ne. Sve uspjeva, što se god posije treba posaditi i sve će uspjeti. Samo treba vode i sunca i sve će biti. Koji su nekako vaši favoriti kada pričamo o začinskom bilju? Pa bosiljak, uglavnom bosiljak, timjan, menta, melisa, kadulja, uglavnom to. Kako bi u proljeće uživali u začinskom bilju vlastite proizvodnje, treba na vrijeme početi sa uzgoje. To je sve iz sjemena, znači treba na vrijeme početi, već u siječnju se treba u plasteniku, pa puno je to posla, to se presađuje u male kontejneriće, pa malo veće, pa onda još veće i tako. Uglavnom, ima posla, ali i vidi se, zadovoljen je čovjek kad vidi uspjeh, tako da je uspjela ta sadnica. Bosiljak, majčina dušica, timjan, kopar, melisa, lavanda ili peršin. Sve vam to može biti na dohvat ruke, poruka je Eko tima Zelenog četvrtka.